Dakle, pater Fuček kad je pročitao pismo koje je jednom zagrebačkom profesoru Josipa da napisala, a to pismo je sada formulirano kao svjedočanstvo žene, ono se posebno to pismo preporuča, ali je u naslovu kao autor su i muž i žena, i Domagoj i Josipa, jer su oni zajedno o tome razmišljali i zajedno su stavili. Mislim da je više, zato je i stavila svjedočanstvo žene za djevojke i žene. Jer o tome području ključ zapravo kako će se u braku biti treća točka. Prva točka, moram se vratiti na to, je veza s Bogom, a to je duševna veza. Dakle, tu je dnevna zajednička molitva, nedeljna misa da dobe blagoslov za nedjelju i čitav tjedan i ispovijed i pričest. Anđeli su gore, dolje su ljudi, oni trebaju ispovijed, je itekakav lijek da čovjek može živjeti dostojanstvo svoje koje mu je Bog dao. Druga točka je naravno, druga i treća točka za jednu sretnu obitelj, to je naravna veza. A to je kroz nježne razgovore i kroz bračno darivanje. Ako dvoje mladi prelazi najprije ovu treću točku, a to je tjelesnost, ako ju stavi naprijed, a nažalost preko 99% stavi tjelesnost naprijed, odmah na početku veze, onda nema ovih duševnih komponenta, ni veze s Bogom, pomoliti nedeljno misli svoj tip i njihovog nježnog razgovora. Jer muž i žena prema Božjem nacrtu trebaju biti najbolji prijatelji. Oni već kao cura i dečko moraju postati uz vezu s Bogom molitva nedeljna misli i njihovim nježnim razgovorima. Ako pređu na tjelesnost, a nažalost većina prelazi odmah na to, onda nema ovih duševnih komponenta koje bi trebale biti u temelju. Za takvo hodanje, ja sam napisao knjižicu Hodanje mladića i djevojka da se oda bez poljubaca, ali sad je najbolje što Hrvatska ima brošura, pismo koje je napisala Josipa i Domagoj zajedno. I to pismo je na preporuku Isusovca Ivana Fučika, moraliste, koji je godinama predavao na Gregorijani, dakle papinskom sveučilištu. Kad je on to pismo vidio, onda je on bio zadivljen i preporučio da se to pismo prevede na njemački, da papa dobije na originalu. I to pismo je prevedeno na njemački, poslano papi i papa je sadašnji preko svog tajnika dao, raduje se što se ovi brine za jedno čisto hodanje do braka.